Mladi ljudi odlaze iz politički nestabilnog sistema, žele uređene sisteme i odlaze u države zapadne Evrope gdje su uređeni sistemi. Hoće da imaju povjerenje u sistem. Istoga je zaključak da mi u Bosni i Hercegovini moramo učiniti sve da imamo prije svega stabilan politički sistem, sistem u kojeg mladi ljudi vjeruju, u kojem mogu da zasnivaju svoje porodice, da žive od svoga rada. Drugo je ekonomija, radna mjesta. Mladi ljudi odlaze zbog toga što nema dovoljno posla. Treba učiniti sve da mladi ljudi u ovoj zemlji imaju dovoljno posla i kažem da mogu da normalno žive u ovoj zemlji. I treća stvar je, po mom mišljenju, neusklađenost obrazovnog sistema sa ponudom na tržištu rada. Moram uskladiti obrazovni sistem Bosne i Hercegovine sa zahtjevima tržišta rada. Oni su budućnost ove zemlje, a među brojnim pitanjima sa kojima se ova zemlja suočava, od vitalne važnosti je odgovoriti na ono kako osnažiti ovu mladu generaciju kako bi iskoristila svoje talente, vještine i dobre ideje, te postala generacija koja Bosnu i Hercegovinu vodi ka napretku i uspjehu. Vrijeme je da počnemo slušati ove mlade naraštaje i njihove ideje i da im pomognemo da prave planove koji neće značiti bijeg u Europsku uniju, nego one koji će Europsku uniju dovesti u Bosnu i Hercegovini. Mladi ljudi širom svijeta žele da uzmu učešće u javnom životu i oni imaju svoje ideje i te svoje ideje žele jasno artikulirati i pretočiti u stvarnost i to je upravo ono što je radila i ova grupa mladih ljudi. Mi na ovaj način želimo dati podršku njihovom glasu i upravo grupa od ovih 9 mladih ljudi su napravili jedan sjajan posao. Naime, radi se o grupi koja je multietnička, grupa koja dolazi iz oba entiteta ove zemlje i koja dolazi, grupa ljudi koja dolazi iz različitih političkih stranaka. Važno je napomenuti da se iza grupe 9 već nalazi dokument koji nosi naziv Neumska deklaracija, koji je potpisan od strane 9 parlamentarnih stranaka u kojim smo obuhvatili naravno oblast obrazovanja i zapošljavanja, što je temelj za kvalitetnu populacijsku politiku koja nam je prijeko potrebna. Također vrijedi naglasiti da je taj dokument potpisalo 9 parlamentarnih stranaka. Konkretno ovaj dokument koji ćemo mi ovdje na konferenciji prezentirati se fokusira na kratkoročne i dugoročne mjere u vezi zapošljavanja mladih i kako zapošljavanja, tako i samozapošljavanja i također zagovaramo dualni obrazovni sustav u Bosni i Hercegovini.